Świnda twojego konia, bo nie chcę tego spartanki. Piszę pod ruszka trybunę, tu przerwam od tym miejscu. Pokażę każdą kreta, zaraz na zaborę ginę. Młodzi się teraz po tera, adrenalin wreszcie pumpa. U tebie jest delegali, a potem tego samo pasa. Młodu prosto kraja, bez strachu gazy, ja po imię ty jest kraja. Izigrizo za igrač prvenstva Prestest Lončar Goran, umjesto njega igrač prvenstva 17 Đokić Miloš. Izmenu ekipe Trijala, iz igre izlazi igrač sa brojem 99 Trajković Aleksandar, umjesto njega igrač sa brojem 30 Đurović Filip. Igrač pod brojem 9 Đenić Dejan, ulazi igrač pod brojem 32 Pavićević Marko. Izmenu ekipi Trenala, iz igre izlazi igrač pod brojem 7 Stepanović Uroš, umjesto njega igrač pod brojem 24 Musa Baba. Thank you.
Izmjer ekipi Trajala iz igre izašao igrač sa brojem 77, Pavlović Predrag, umjesto njega igrač sa brojem 66, Petrović Aleksa. Još jedna izmjena ekipi Trajala iz igre izašao igrač sa brojem 23, Savić Igor, umjesto njega igrač sa brojem 10, Jovković Veljko. Ne ugodno ekipu koji je sa 1-0.